je velika čast biti gost Dijane, moje drage prijateljice. Stvarno, jako dobro smo surađivali onda. I evo ovoga, ja se inače bavim šansonama, pijam već jedno 10 godina. I kroz taj moj put nekako sam se počela okretati našim domaćim šansonama i namjera mi je zapravo da to oživim, jer stvarno šteta, to su tako divni tekstovi, takve divne melodije, da šteta da to se zapostavljamo. Tako da sam formirala jednu svoju stranicu koja se zove Šansonjera, to je kao bombonjera lijepih šansona, pa imam ono na YouTube, imam Facebook i Instagram, čisto zbog toga da nekako osvijestim možda i malo mlađe generacije da je to divno, što vidim zapravo da mi prolazi, jer nakon nastupa mi znaju dolaziti moje mlađe kolegice pjevačice, kao ono, ne mogu izbiti iz glave pjesmu jednu i tako, tako da evo, to mi samo daje vjetar u leđa da i dalje to radim. Evo, inače na mojim nastupima volim da publika pjeva, pa slobodno se pridružite. Prva pjesma koja mi je zapravo nekako potakla da se okrenem našim domaćim šansonama je Hvala ti srce iz Tko pjeva zvoni misli. Na svijetu ima mnogo žena, ljepota gleda na svud, a srce traži samo jednu, za jednom čežnja puni grud. Zaljubit ćeš se iznenada i krvca u tvom srcu vri, i cijeli svijet je divan tada, ostvareni su sretni sni, pjevaj ti. Ja ljubim, jesu me srca glasno boje, ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj daj znaš. Na svijetu ljubav čeka svuda i čari skriva svaki kut, ali ipak čekaš tako dugo da k njemu odvedete taj put. A ljubav iznenada nađeš kad mine zlutiš, već je tu, i cijeli svijet se mijenja tada i sve se čini ko u snu. Ja ljubim, jer su ne srca glasno boje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što mi za osjećaj taj znaš. Hvala ti srce, što ti za osjećaj